sam da pratite stvaralaštvo Dimitrija Popovića i da vam nije strana, da vam nije stran ovaj performans koji ste zatekli prije same promocije. Naime, nerijetko umjetnik otvara svoje izložbe i promovira svoje knjige, tako da nas na neki način svojim performansom uvede u temu. Dakle, to, taj problem forme, zapravo umjetničkog dijela kao otvorene forme, kako je rekao Umberto Eco, čini to da svaki promatrač doživljava dijelo na način kako ga njegovo biće, njegovo obrazovanje, osjećanje i tako dalje prihvata, kako ga razumijeva i osjeća. Dakle, svaka tema je po sebi, naročito ovaj, kao što je pred nama, ovaj performans koji je na neki način produžetak teme iz knjige, dakle tema o starozavjetnoj heroini Juditi. U momentu postaje žrtva Juditinu. Kako je samo umjetničko stvaralaštvo u stvari kontinuirani proces rada. Tako da određene teme koje zanimaju, one na određen način imaju i svoje rast, razvoj i da kažem im zrelost kada dođe vrijeme da ih transponiram u određeni medij. Bilo da se radi o slici ili da se radi o tekstu, o eseju, skulpturi i tako dalje. Dakle, ja smatram da lica umjetnika je posebno važno i izazovno kako neku temu koja je stara, dati joj novu dimenziju, da ga suština tema stane zna. U tom smislu je ova knjiga koja se bavi mržnjom kao negativnom demencijom, pokazuje do koje mjere paradoksalno ta mračna, teška tema je inspirativna za umjetnost i na koji način su upravo na te teme mržnje koja se manifestira u raznim oblicima svoga djela, pokazuje se u vrhunskim likovnim djelima i remedijelima u kojima piše dakle od Boša, Grinevalda, Tiziana, Caravaggia, sve do početka 20. stoljeća, odnosno dadaizma, u kojem se pojavljuje jedan fenomen mržnje prema kulturi, prema tradiciji, preziranjem sveg onoga što je vrijednost jedne tradicionalne nasljeđa, na čemu se zapravo bazira umjetnost. Da bi ta negacija u stvari postala i sama umjetnost. Ne samo što privlači, nego način na koji je Dimitrije pisao o mržnji u slikarstvu je fascinantan. Naime, Dimitrije ne samo što je odabrao izvrsne autore i njihova djela, on izvrsno piše. Zapravo, Dimitrije kao da pripada jednoj hermeneutičkoj školi filozofije, tako da izvrsno uspijeva likovno pretočiti u verbalno. Njegov jezik je književni, a odabir djela i način kako on govori o čemu. Znači, ne samo ono tko, što, kada i kako, nego i o čemu. I to je upravo vrijednost ove knjige. To je jedna knjiga prvo neobičnog naslova. Čovjek je obično slikarstvo povezivo sa ljepotom ili sa stvaranjem ljepote. Ovdje ovom pogledaš slikarstvo i mržnja. Prvo pomisliš da je to neka mržnja među slikarima, ali nije naravno, nego je riječ o studiji, temi mržnje u slikarstvu, jednoj velikoj temi. Dakle, mržnja je jedna od najjačih ljudskih emocija, prisutna je, ono, to je antropološka retroaktivna konstanta. I naravno da je oduvijek privlačila i sve umjetnike. Što više, može se reći da je i veći estetski kapital bio sa negativnim emocijama, sa tragičnim temama, sa mržnjom, zlom, nego sa dobrotom, vrlinom i tako dalje. I upravo Dimitrije Popović pokazuje jednu, rekao bi, fatalnu privlačnost između slikarstva i mržnje. Dakle, da slikare upravo paradoksalno privlače te negativne emocije
Zašto? Zato što, kako bi rekao Denis Diderot, zato što taj neka moralna korist koju obično očekujemo od umjetnosti zapravo se uvećava sa umjetničkim dijelom i postaje estetski kapital. Ali zapravo onda sam vidjela da nema boljeg mjesta od toga kojeg je zamislio, s obzirom da smo upravo govorili o zapisima koji su nastali u ovom periodu. Koji konar kao domicar